Hare Krishna. Zovem se Gajan Uninas. Dolazim iz najviše vremena vodim u gradu koji se zove Maribor u Sloveniji. I tamo moje aktivnosti su uglavnom na istočnom dijelu Slovenije. Iako neki kažu da taj dio baš nema smisla. Slovenija ima istok i zapad i tako dalje. Drago mi je da sam danas tu. Puno hvala na pjevanju i sviranju. Sada ćemo pokušati reći par riječi iz Om Namo Bhagavate Vasudevaya. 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 Govorit ćemo o jednoj zanimljivoj temi koja se zove sreća. I čitat ćemo jedan stih iz 9. poglavlja Bhagavad Gite i onda malo pričati o tome. Jedan dio komentara ću čitati, ali neću pročitati cijeli komentar, ima više koliko će čitati stranicu, tako da nekako to ću čitati biće i opet govorio više tema, tako da ćemo se koncentrirati na jednu temu. Dakle, to je 9. poglavlje Bhagavad Gite, koja nosi naslov nekoga ljudja znanja. Stih 22. Raja vidya raja guriyam bhavikam niramutamam pratyaksha varam adhyam sukam kartum avyayam. Ovo je znanje kralj na obrazbe, tajnije od svih tajni. Potpuno je čisto i predstavlja savršenstvo religije, jer zahvaljujući spoznaju omogućuje neposredno upadanje jasno. Vječno je i sa radošću se primjenjuje. Dakle, Krišna govori o nekoliko osobina, nekoliko karakteristika duhovnog znanja. I među ostalim kaže da se primjenjuje sa radošću. Tako da to je nešto što bi trebalo svima nama pružiti zadovoljstvo. Naravno, ako bi pitali bilo koje osobe u ovom svijetu da li želi biti sretna, vjerojatno ne bi niko se bunio protiv toga da bude potpuno sretno i zadovoljno. Tako da, to je dakle sklonost koju imamo svi snažimo bića, bez obzira čak u kojem tijelu se nalazimo. Tako da svako u ovom svijetu traga za sreću i obavlja razne stvari kako bi stekao tu sreću. Ali možemo onda gledati da li osoba stvarno dolazi do sreće. Da li te aktivnosti obavlja donose sreću. I ako smo bar malo izvježeni o tome da gledamo sve oko sebe, onda nećemo upuštati u one stvari za koje vidimo da ne donose sreću. Postoji jedna zanimljiva priča, još iz početka 70-ih godina, kada je jedan mladić iz jako bogate obitelji se pridružio svjesnosti Krišne. Kada je bio iniciran, dobio ime Girivaračas. Kasnije je poznat kao Girivaračas. On se pridružio svjesnosti Krišne, ali to često bude, njegov obitelj se nije slagala,
tim mjere da jednom njegov otac došao, kad je u hramu bio Prabhupada. Došao u hram i onda je pričao i sa Prabhupadom i onda su pričali zajedno i sa Gijevicom. I u tom razgovoru otac je dao jednu jako zanimljivu ponudu svom sinu. Taj otac Gijevicamija bio je tada bio je sudac Vrhovnog suda i bio je vlasnik ovih željezara američkih. Tako da u ono vrijeme se njegovo imanje procjenjivalo da vredi oko $50 milijuna. Pa ako uzmete inflaciju sada za 40 godina unatrag, to bi danas bilo ogromno, što je još puno veće nego tih $50 milijuna, tako da on je bio stvarno ozbiljno bogat. I dok su razgovarali, onda je otac izvadio onu knjižicu sa čekovima. I rekao je svom sinu, ako danas napustiš sredstvo s Krišne, odmah napišem ti ček za $1 milijun. Možda vidite prihvaćati. On je rekao, dragi mlače, ti imaš toliko novca, nisi srećen. Misliš da ako ćeš meni dati $1 milijun, da ću ja to. To je bio nekako. Dakle, on je gledao šta se događa u svijetu oko njega, vidio kako otac djeluje, da li je sretan sa svim tim novcima. Zaključuje da to nije nešto što može osobu ispuniti. Dakle, to je bio njegov zaključak. Tek što više, Prahlad Maharaj u 7. pjevanju Bhagavatama govori da osoba je sretna toliko dugo dok ne nastoji steći sreću. Skaja duha mukšaja, nama sankalpa. Znamo govori o tome da materialisti daju sankalpa, odnosno da imaju zavjet kako steći što više sreće i izbjeći nesreće. Ali kada čim se osoba upusti taj proces da želi steći sreću u ovom svijetu, odmah postane nesretna i izmjena. Tako da to je jedan od razloga. Zašto nisam sretni u ovom svijetu, kako osoba što se više trudi i što više ima u materijalnom svijetu, to znači da će biti sretni. I imamo kako primjer osoba kroz povijest za koje mnogi kažu da su imali sve. Ali u stvari bez Krišne nisu imali ništa, biti sretni, ne mogu biti. Ako učinim čak i samo biti. Tako da, priroda ovog svijeta je takva da kad želiš uživati u energiji, ona ti se često izmiče. Tako kad osoba žudi za novcem, kada radi novac, onda taj novac uvijek samo nestaje. Tek kad osoba prihvati položaj u komu mjeri i postane zadovoljna, onda vidi da dolazi čak više novca nego što je potrebno da normalno funkcionira. Ili na drugom području, na primjer, mlada osoba traži nekoga da sklopi brak. Kad je jako entuzijastična da nađe neku osobu, ne može naći nikoga. A onda kad odluči, ja se neću udati, ja se neću ženiti, živat ću sam do kraja života, onda počne sjediti neka ponuda. Tako funkcionira ovaj svijet. Energija je tako, kako želiš uživati, kako želiš kontrolirati, onda je sliče. A onda kada prestaneš pokazivati neku privlačnost, onda ti dolazi bliže. Pogotovo novac je nekako potrebljavao riječ na lakše. A na lakšmi, kao boginu sreće, rečeno da je čančan, da je jako nepostojano. Tako da malo je na jednom mjestu, onda
onda nestane. Dakle, onda kada je život odnosno naš trud da sretno sreću. Samo je Krišna onaj koji je uvijek u kontaktu sa Bogom sreće. Svi mi imamo nešto nezadovoljnosti odnosno u jednom trenutku života možemo više kontakta s njima, a drugim opet. A ideal da se prekada. Tako da osoba se onda, kad gleda stvari oko sebe, počne pitati kako je moguće doći do sreće koja je strana, koja je strana sreće. Kako biti svakog trenutka sretno, ne samo da se to normalno tako. Naravno, pitamo se da li opet takva sreća postoji. I za to treba određeno znanje, odnosno možemo tražiti tih znanja, ko će nam objasniti da postoji takva sreća. I sreća u trajanju sreće je ako ne idemo na čisto zlato, ako ne idemo na Krišninu zlate, koji nam mogu objasniti gdje uopće tražiti tu sreću. To je pravo rješenje. Oni nam mogu objasniti. To je taj veliki dar koji nam je dao Šrila Prabhupada. Šrila Prabhupada nam je dao puno toga. Stvarno nam je otvorio vrata do vječne sreće. Sreće da možemo slušati čak u ovom trenutku, a tamo li s vremenom kao duhovno nastavljamo. Tako da Prabhupada nam je dao ono što nam niko drugi ne dao. Ne znam, bar iz mog primjera, čak i što se tiče tog nekog bavljenja sa duhovnošću. Jednostavno, isto kao u materijalnom svijetu, trenutci sreće su za mene bili ovako jako slični. I pravili bi se samo svake toliko i nikako nisam mogao skupiti to je pravilo, da ja to mogu malo više početi. Radi se onda nestaje. Onda praviš određena aktivnost i bude sretno. Sljedeći put napraviš ista aktivnost, nema sreće, nema sreće. To je tu formula kako to je. Dakle, na tom stvarno treba osoba koja je pozdravljena što nas može pomoći. Sad, ako govorimo o tome da želimo postati sretni, onda to pitanje koje se postavlja je ko sam ja. Jer ako želim zadovoljiti, odnosno napraviti nekoga sretnim, onda moram poznati. Znači, moj trud može biti usmjeren u krivom smjeru. Tako da je pitanje da smo mi drugo tijelo, da smo mi um, da smo duša. Jer s obzirom na to s čim se osoba koji istovjeti stalno će tražiti tu sreću, odnosno tu će ulagati napor da naći sreću. Dakle, to je prvi korak. Razumijete što mi je. To je kao kad imate u školi nekog jednaka koja treba slijediti računa. Ako već na samom početku tog nekog bolje računa napraviš grešku, onda ti se ta greška vuče do samog kraja. Dakle, to isto. Ako na samom početku ne ustanovimo pravilno tko smo mi, onda sam napor za sreće može biti sasvim promašen. Tako da prvi korak je razumjeti sposobno. A to nam objašnjava Krišna, u Bhagavad Gita objašnjava što. Objašnjava da smo mi duhovno biće, da smo duše. Ta duša je vječna i može vječno kušati sreću. Ako nemamo običnu sreću u materijalnom svijetu, koja se naziva sutra, nego nešto što se naziva Ananda i blaženstvo. To je osoba potpuno zadovoljna i ne treba ništa drugo. Dakle, vječna duša, tajna osoba traže za trajanje sreće. I ovdje u samom stihu
je govora o predanom služenju, da to u pravu platoničku slovo prevodi da se primjenjuje sa radom. Čitat ćemo jedan dio sa komentarom. Što Prabhupada kaže? U ovom stihu Gospodin kaže da je ovo poglavlje krasa i znanja, bit sveg znanja koje se može steći poučavanjem veda i različitih vrsta filozofije. Najpovedljivije je zato što povedljivo ili transcendentalno znanje obuhvaća razumijevanje razlike između duše i tijela. Prava se povedljivo znanja to seže do primarskog prednosti. Ljudi obično ne uče ovo povedljivo znanje, uče vanjsko znanje. Što se tiče obične naobrazbe, ljudi poučavaju koliko mnogo oblasti. Politiku, sociologiju, fiziku, kemiju, matematiku, astronomiju, strojarstvo i tako dalje. U čitavom svijetu ima toliko mnogo područja znanja i velikih sveučilišta, ali nažalost nema nijednog sveučilišta ili obrazovne ustanove na kojima se predaje na obuku na duši. Premda je duša najvažniji dio tijela. Ako duša nije prisutna na tijelu, ono nema nikakvu vrijednost. Ipak, ljudi pridaju veliku važnost tjelesnim životnim potrebama, ne mareći za život duša. Krishna već puno ranije u biti kaže Asa to vidjeti Abhavo vidjeti Ubhaya Krishna Tastam i tako dalje. Kaže da oni koji su tako dači, oni koji su vidjeli istinu, oni razumiju tu razliku između privremenog tijela i vječne duše. Dakle, to je taj početak, odnosno prvi korak u stepenu sreće. Kao što sam malo prije rekao, duša uvijek traga za anandu blaženstva. Ananda, Maja, objasa. Uđemo u čovjeku, bez obzira na to što radimo. Tako da opet se postavlja pitanje ko nas može učiti sad kako da ta duša bude sretna. Šta treba raditi? Treba baviti. I kako doći do tog stanja, čak ako smo u ovom trenutku uspjeli, uvjetovani, materijalnim tijelom, nalazimo se određenim okolnostima u životu. Kako ipak možemo biti da ima šanse za nas. Naravno, ovaj proces podrazumijeva da onaj ko uđe u proces svjesnosti Krišne, na početku nije savršen. Ima razne vezanosti u ovom svijetu, razne takozvane anate i stvari koje su strane samo duše, koje umetaju tu dušu. I zbog toga nalazimo u svetim spisima puno primjera osoba koje su stvarno postale sretne. Iako na početku nisam ni znali gdje je traga do toga sreća, ali došli smo u kontakt sa osobama koje su uputile u duhovnom smjeru, osobama koje su bili čisti master i na taj način su počeli ići tim putem predanog služenja koji su radni slučaj. Jedan od primjera koji meni u vezi s tim odmah pada na pamet je primjer Dhruva Maharaj. Dhruva Maharaj je bio sin kralja Uttanapadi. Taj kralj imao dve žene. Jedna se zvala Suručija, druga Sunita. I kralj je više volio jednu od njih, Suručiju. Svaka od tih kraljica imala je po jednog sina. Jednom je sin kraljice Suruči, koji se zvao Uttama, sjedio u kraljevom krilu. I onda je došao sin druge kraljice, koji se zvao Dhruva. I on je isto htio sjest ovdje u krilu.
Ali što se desilo? Prva kraljica Suruči bila je zavidna i nije dopustila malom drugi da sjedne u odstupu. I čak mu je rekla riječi koje su ga dodatno povrijedile. Najprije je bio da se mi to nazivamo spržen. Jer nije htio to bilo. Onda još je da Suruči nadodala koje njegove nesreće. Ona je rekla da nije kvalificiran da sjedi u kralje. Rekla je tek onda kad se budeš pojavio iz moje maternice, kada budeš stekao tu dobru sreću, kada budeš svežni gospodin bude tada svoj milost da potpuniš moj sin, pa onda tek ćeš moći biti uočen u krivu. I druga je bio jako ljud, jako uvrijeđen i otišao je do svoje majke pred sebe. Naravno, kada je ona čula što se desilo njezinom sinu, bilo je bilo jako teško. Obično je moje čak teže, da neko što se odlučiti djeteti samo. Tako god, Dhruva Maharaj je bio ljud i rekao je da sad ima jednu želju. Želi kraljevstvo koje je veće od počeo, kraljevstvo koje je veće od kraljevstva njegovog djeda i od njegovog pradjeda. Sad, to su same uzvišene osobe. Ovaj zadnji njegov pradjeda je gospodin Brahma, koji je nekako htio privetu, kako neki imaju sveći kraljevstvo od njega. I on je zapravo zaslužio. Naravno, majka ga je htjela malo smiriti, ali on je ustrajao u te svoje želje. I na kraju, moja mama rekla, rekao moj sin, to ti samo Bog može pomoći. Ovakve želje, to ti samo Bog može pomoći. I onda je on samo kukao, njega ne vraća. Ne mogu nešto od Boga, to ne može. I ona je rekla, pa ne znam, ali ovi mudraci, oni odlaze u šumu da nađu Boga. Stare društvo, odu u šumu i tamo meditiraju da se nađu Boga. I onda je Dhruva Maharaj odlučno krenula u šumu da nađu Boga. I naravno ta njegova odlučnost bila je izrečena sa strane Narada Muni. Narada Muni došao i pitao ga šta radi u šumu samo kako mlad 5 godina. On mu objasnio o čemu je problem. I Narada Muni ga je čuo testirao. To je nešto što Guru često napravi. Obično je tako, čak kad idemo kod liječnika, on mora vidjeti koja je naše stanje, a tek onda ne može pomoći. Mora vidjeti gdje smo. Tako Guru sliči. On mora isto ustanoviti gdje se nalazimo, koje je naš sljedeći korak. Tako da mu je Narada Muni najprije rekao, znaš, ti si samo dječak, malo su se vredio ovdje kući i tako dalje. Ali Dhruva je bio tako da je rekao, kada on je rekao, znaš šta, ja sam sad ja to ne mogu zaboraviti što nisam odgovorio, a druga stvar je, sad, ako mi želiš pomoć, pomozi mi, ako ne, briši. Tako između redaka molitva. I onda je Narada Muni vidio da je i onda mu je dao proces. Rekao mu je što treba raditi. Da bi postao stvarno sretan, odnosno da bi se ispunila svaka želja. I tako je Dhruva prema uputama Narada Muni otišao u šumu koja se zove Mahavan, jedna od 12 šuma Vrindavana. I neko bio na tom mjestu gdje je Dhruva izvodio te svoje strogosti. Onda se odlazio, svaki dan išao, mislim na 20 puta se kupat na Jamunu. To je jedno 6 km u jednom smjeru. Kad bi otišao u šumu, obavljao strogosti svaki mjesec.
teže, veće strogosti. I na kraju se pojavi sve više strogosti. Naravno, ta priča ima puno raznih strana, tako da. Ali taj zaključak do koga je druga Maharaj došao, bio je da kada je došao u kontakt sa Krišnom, onda više nije imao ove želje koje ima prije, odnosno ta želja više nije imao. Kako mu je Krišna čak i ispunio, ali on više nije ljubav. I u 14. tamo je stih koji je govorio o njegovom razmišljanju. Kaže, Sadvilaši tatasti stihom otastavam devom i uzrađam. Hačavičinom apti divjatu ratno slavu i tako svjetla mojače. Tu svoju želju da ima veliko kraljevstvo, on je usporedio sa nečim što se naziva hačom. A to je slomen stak. Kaže, vrijednost te moje želje je koliko, ali sad je dobio tebe koji si vidja tam božanski dragur. I kaže, dragi moj gospodine, dragi moj svami, jednostavno nema više nikakve želje, nema više ništa. Što da želim u tebi? To je bio dakle njegov zaključak. Dakle, Dhruva Maharaj je počeo sa materijalnom željom, nije ni znao kako doći do prave sreće. Mislio da će mu osveta ili veliko kraljevstvo donesti sreću. Ali imao je tu milost da je sreo naradu Munija, čisto zlatno koji mu je mogao pomoći tome kako pronaći tu pravu sreću. I kad je dobio, onda je vidio sve ono što je bilo prije u pravom svijetu. To je bio njegov primjer. A to nisu samo priče u knjigama, to su samo nešto što se desilo u povijesti, nego taj isti rezultat je dostupan i nama. Dakle, mi isto, bez obzira na to koliko imamo različitih ideja o tome kako, na koji način naći sreću. Ako smo u kontaktu sa Krišnom, ako smo u kontaktu sa Krišnom i Petkarom, Šila Prabhupadom, sa nekim predstavnicima duhovnim učiteljima, onda oni pomažu da obavljamo takve aktivnosti koje će nas stvarno zadovoljiti. Bez obzira da li se one naše fiks ideje o tome u čemu treba biti sretan, da li se one ispuniti. A krajnji rezultat će biti da ćemo biti potpuno zadovoljni. Čitao bi još jedan dio komentara. U vezi s tim što Prabhupada govori. Rečeno je da je prenosluženje tako savršeno da se rezultati mogu izravno ukladiti. Taj neposredni rezultat doista se uklaža i naše nam iskustvo pokazuje da svatko potjeva bez uvreda Krišnina sveta imena, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Hare Hare. Osjeća neko transcendentalno zadovoljstvo i veoma se dobro očišćava od svih materijalnih nečistoća. To možemo vidjeti. Ako slušanje pokušava prenijeti ljudima poruku koja nam ispunjaju ili pomaže misionarske djelatnosti svjesnosti Krišne, postupno će osjetiti kako duhovno napreduje. To napredovanje u duhovnom životu ne ovisi ni o kakvoj prethodnoj naobrazbi ili kvalifikaciji. Proces je tako čist da se osoba očišćava samim sleđenjem toga procesa. Dakle, ovo naglašava da su izvor te sreće i pročišćenja pjevanje svetog imena na prvom mjestu. Dakle, nam Kirtan, pjevanje Krišnine, Krišne svetog imena, Hare Krishna. Kaže, druga stvar koja će nam isto dati veliko zadovoljstvo ako budemo poslušani drugima predstavljati, odnosno dati svetog Krišne. Bez obzira na to u kom položaju se nalazimo i na kakav način ćemo to napraviti.
ne očekuje se od nas da idemo na drugi kraj svijeta, pogledati nešto. Mi tamo gdje jesmo možemo napraviti nešto za sebe i za druge. Ili treba čitati Krišna ili Sadam ili da damo neku knjigu i tako dalje. Uglavnom ima dosta načina kako možemo drugima pomoći na nekom putu. Jako to napravimo, onda ćemo odmah osjetiti zadovoljstvo. Evo još jedan dio iz komentara. Proces predanog služenja slijedi se sa radošću, sa sukom. Zašto? Predano služenje sastoji se od šravanke i prenadišnjeg. Tako možemo slušati i pjevanje Gospodinovih slava ili pokazati filozofska predavanja ovlaštenih značaja i transcendentalnog znanja. Jednostavno sjedeći možemo učiti. Potom možemo pojesti ostatke hrane i ljubim vodu. Lijepo se u svim je prilikama predano služenje bilo radosti. Čak i kada smo pogođeni najvećim siromaštvom, možemo predano služiti. Gospodin kaže, patram pušpan palantojan, spreman je prihvatiti odbaciti bilo kakvu ponudu, bilo što. Dakle, te osnovne aktivnosti Sestre Krišne koja nam je Rašila Prabhupada su izvod srećne. U pjevanju Sestre Krišne, slušanju filozofije, praćenju sadama. I šta god napraviti za Krišnu, on će to prihvatiti. Dakle, niko nije diskomplicirano što se tiče služenja. Bez obzira na to da li smo na ovaj ili onaj način više ili manje kvalificirani. Dakle, nema veze sa intelektualnom sposobnošću i sa našim financijskim stanjem i sa mjestom gdje zaradimo. Ako želimo služiti Krišnu, Krišnu nam to omogućava. I ako to napravimo, bit ćemo sretni mi, bit će sretni svi oko nas. Sada se pitanje, ako to govore o toj sreći o svjesnosti Krišne, ali nekad mi se čini da nisam baš uvijek sretni. Pokušavam slijediti kako to. Znači onda koristim matematičku aktivnost, koja se samo priznamo pravilno sreća i onda sad odgovor na to pitanje možemo dati više puta gledano, odnosno na više mjesta u svetim spisima se govori o tome. A već u drugom poglavlju prvog pjevanja Šrimad Bhagavata Sutra Gosvami govori sa Vajkom Sankarodom Hajde preprotitno to je Jajatma Sutra Sirati. Jajatma Sutra Sirati znači potpuno zadovoljstvo za jasno, za dušu. I kaže, do toga dolazi kada obavljamo najbolji darmu, odnosno najbolju aktivnost, koja je predano služenje transcendentalnog Gospodina. Ali onda daje jedan uvjet, da to predano služenje treba biti neprekinuto i nemotivirano. Dakle, treba se obavljati neprestano, bez nekih povijeznika. A tako bi ko hobi jedno poznat. A druga stvar je da treba biti nemotivirano u smislu da nema pomažanje. Dakle, to znači, to stvari dio čisto predano služenja koja govori u Gosvami u Bhaktija Samsidi. Samo definira što je to. Kaže, Anja Bilaša, Tašumi, Dijana, Kamada, Malika, Antonija, Krišna, Utama Bhakti ili čisto predano služenje znači da osoba nema nikakve sebične materijalne želje, da te njegove djelatnosti nisu prekrivene karmom, djanom i drugim procesima. Onda kaže da treba biti anukuljena, znači da treba biti u pomalnom raspoloženju, odnosno sa namjerom zadovoljiti Krišnu. Jer osoba može biti svjesna Krišne bez te namjere. Na primjer, Kamsa je uvijek bio svjesna Krišne. Uvijek mislio na Krišnu,
dan i noć. Ajde, ne možeš polovno na spođenju. Ne mislio kako napraviti nešto lijepo za Krišnu, nego je samo da mišlja kako da uđe. Tako da čisto pravo služenje znači pozitivno stav prema Krišnu. I kaže, Krišćanu Šivanam, znači da je Krišna centar tih aktivnosti i da se te aktivnosti obavljaju sljedeći pretpostavljaju. Znamo da definicija čista prevodnosti i takav način djelovanja Svetosti Krišne nas potpuno zadovoljava. Sad u kojoj mjeri mi to možemo raditi, u kojoj mjeri, kolikoj mjeri smo sretni u svoj skupini. To može 1%, dakle, u skladu s tim čisto biti srećeno se zadovoljiti. A s druge strane, nema nikakvih problema u vezi s tim da osoba ne bi mogla slušati to zadovoljstvo već u samom početku. Dakle, nije to neko zadovoljstvo koje ćemo steći tek nakon što napustimo tijelo na kraju života ili kad budemo super duhovno različiti. Nego, u ovom trenutku, ako radim sa zadovoljstvo Krišne, slušat ću srećeno, bit ću zadovoljno, bit ću ispuniti. Dakle, ta sreća se sluša već od samog početka. I može ju se, kao što je tu rečeno, zahvaljujući spoznaje omogućuje neposredno opažanje jastva. Neposredno opažanje jastva i neposredno slušanje sreće. Prvog trenutka. Tako da, uzrok u tome zašto cijelo vrijeme ne slušamo tu sreću je u tome da mi smo uvijek na toj razini. Da želimo samo Krišino zadovoljstvo. Nego želimo i neke druge stvari. Kada padnemo sa te razine, kada slušamo ono drugo. Dolazi u priguna materijalne prirode, u skladu sa karmom koje imamo i sa željeno i djelovanje iz oblasti. U 14. tablici su te sklonosti za nečim drugim što nije svjesno Krišne, su svrštene u dve grupe. Jedna se naziva bukti, a druga mukti. Bukti znači želja za čulnim uživanjem, a mukti znači želja za oslobođenjem. Jedna je doživjeti nešto lijepo na ovoj materijalnoj razini, neko osjetilno iskustvo, a drugo je nakon puno patnje želiti se maknuti od ovog svijeta, jer su pate, pa barem da doživamo neko olakšanje. A tamo je rečeno da su te dve želje, bukti i mukti, kao vješnici, pišači. Bukti i mukti su piharevati, pišači, rigivati, i one su u srcu. Tavad bhakti sukasya katam adbudaya obaveti. I kaže, dok god su te vještice u srcu, tako druga osoba ne može slušati sreću svjesnog Krišne. Dakle, one sprečavaju, te želje sprečavaju naše zadovoljstvo. I to se nam može dogoditi čak kad dođemo u društvo bhakti. I radimo stvari koje su koje jesu aktivnosti koje su samo po sebi svjesne Krišne. Ili pjevamo, ili slušamo filozofiju, ili častimo postanom, radimo neku službu zajedno. Ali ako se pojavljaju te vještice u srcu, onda ne možemo slušati sreću. Dođeš u društvo bhakta, super pjetan, ali ako je u srcu požuda, ako smo zavidni na nekoga, ako mislimo ružno nekome, onda u toj okolini gdje svi su u ekstazi, mi ćemo biti postani bjedni. Nećemo moći razumjeti zašto drugi mogu biti sretni, a meni je užas. I onda često zaključimo da nešto ne valja sa svjestom Krišne.
poanta je da se u srcu pojavljuje te nečistoće koje smetaju u tome da pušimo srcu. A rješenje je samo u tome, kao što je drugo pravo govori, nastavi pokućnu dalje. Tako naša osoba se oslobađa svih nečistoća. A uz to sve više i više kuša zadovoljstvo. Tako da, inače taj napor u svjesnosti Krishne teško da samo maknu, sprečavaju zadovoljstvo, odnosno da je dobro biti, ne možemo pušati. To mene podsjeća na zdravstveni primjer. Znate, ako imate neke parazite u tijelu, onda jedeš i kao to bi ti trebalo da snage, ali onda drugi uzima. To je nekako. Nisam mogu služiti, ali zbog papirnog stava ne možeš dobiti snagu da je sve prično. Jer su paraziti koji samo pojedu sve te godine. Još jedna stvar jako važna, ako želimo slušati sreću i svjetlosti Krišne, a to je da sreća se kuša u ovom trenutku. Kada to znači u ovom trenutku trebamo služiti Krišne. Svjetlosti Krišne ne da se mogu živjeti na starim životu govoricama i tako se ne zove. Stari slava. Jednostavno nije moguće. Iako u prošlosti smo sigurno svi doživjeli totalno ekstazu da će svjetlosti Krišne, inače sigurno nikad nas ne izgleda. Ali ovaj teren isto treba raditi na tome, inače toga nema. To je slično kao da smo bili u ekstazi zadnjičan mačkani na pistu, ali od tog pista koje smo počastili u 8. ili 9. mjesecu, danas baš nema puno kod. To je to isto dobro je se sjećati da tražimo na pravo mjesto to zadovoljstvo, ali trebamo poraditi i ovaj tren. A za sam kraj još samo jedna mala, ali važna misla. A to je da smo sad puno govorili o sreći. Ali svjesnost Krišne, odnosno čisto predano služenje, ne znači da mi razmišljamo o svojoj sreći. To je onda ovako malo kontradiktorno. Poanta je o tome, ako razmišljamo o tome kako ćemo Krišnu zadovoljiti, onda će ta sreća, odnosno naše zadovoljstvo biti popratni učinak od naših djelova. Ali isto tako u svjesnosti Krišne, ako tu na prvo mjesto stavimo sebe i svoje neko zadovoljstvo, onda opet neće biti ništa. Ono tu bit će puno manje. Tako da to je ona zamka na kraju. Svi ćemo biti sretni, ali protiv se o tome da zadovoljimo onoga koji je izvor svega. A to se isto u Bhagavad tamo nalazi te analogije u četvrtom tijelu. Jedna je da kada hranu dajemo želucu, onda svi dijelovi tijela dobivaju energiju. A drugi je kada damo vodu korijenu, onda isto cijelo drvo bude sretno zadovoljno, odnosno može funkcionirati. Tako isto. Ako mi govorimo o Krišni, onda ćemo mi kao djelić srećni i mi biti sretni. Ako to ne napravimo na taj način, onda umačemo one listiće u vodu i čekamo da će na druge staze to drveće biti zadovoljno. To je nakratko to što sam htio reći. Dakle, svako živo biće traga za sreću, trebamo gledati oko sebe ko u stvari je naša sreću. Prva stvar koju trebamo ščistiti je to ko u stvari smo mi, jer onda možemo zadovoljiti to osobu, odnosno možemo toj osobi pružiti sreću. Do te sreće možemo doći čak i ako mi smo čisti u ovom trenutku. Zapravo pak nam je pokazao put kako doći do te vječne sreće. Potpuno ćemo biti sretni kada budemo radili, odnosno djelovali na razini čistog predanog služenja.
dišemo tako da pijamo sve vrijeme, da slušamo filozofiju častima predstavlja i da drugima pokušavamo krenuti poruku. Šila Prabhupada završava ovaj komentar, kaže: takav proces predalnog služenja svjesnosti Krišne, krasne naobrazbe i svetskog šeljivog znanja. Najčistiji je oblik religije i može se lako srediti sa radošću. Stoga ga trebamo poštovati. Možda nekoliki komentari. Počet ću ovdje na kraju, pa onako budem zaboravio ono koliko dakle, ovo naše djelovanje na uvjetovanoj razini, to je nešto što smo trenirali godinama odnosno životima. Tako da to je jednostavno navika koju stekneš i onda svaka navika treba umjesto te navike neku novu. A onda je to opet traje određeno vrijeme da se to može sasvim promijeniti, da ona nova navika postane sasvim spontano. Da možemo bez puno razmišljanja djelovati na takav način. Pravopada jedan primjer iz muzičke škole iz Njemačke. Dva učenika došli molili učitelja da ih poduči sviranje. Onda je prvo me stavio jednu cijenu. Onda je prvi došao i rekao: ja nemam pojma, da me molim te poduči. Onda on rekao: ok, to se uspodi cijena. Onda je došao drugi. Onda je drugi rekao: da, ja bih htio učiti, ali ja sam već učio, ja već nešto znam i tako dalje. Onda je on postavio cijenu kad je bila duplo više. Onda sam čudio zašto. Rekao je: prvo trebam izbrisati to što si već naučio, jer je to sigurno krivo, i onda te na novo nešto naučiti. Zbog toga to traje više i do toga je druga razina cijena. I tako mi isto imamo neke šablone po kojima radimo, to učimo iz života u život i onda jednostavno ne možemo to presjeći. Jednom je jedan pravopadni učenik, bila je grupa pravopadnih učenika, oni su putovali vlak. I znate, kad vlak ide sporo, onda vidiš sve oko sebe, koliko se gledaš. A kad ide brzo, onda stvari samo lete. I onda je taj učenik gledao kroz prozor, puno stvari je bilo van. A oči su mi se zalijepile za neku djelu. I onda je rekao: Prabhupada, pa kako je to? Sada je toliko godina sad prakticiram, kao ozbiljno je sve, i onda gledam kroz prozor i prvo je jedino stvar koju uhvatim, to je neka stvar. I Prabhupada mi je rekao: znaš što je samo stara navika? To je samo navika. A poanta je da trebamo ostaviti novu naviku umjesto stare. I zbog toga se
nazivati proces prakticiranja, odnosno vježbanja. I s obzirom na to koliko smo ustrajni o tome, koliko smo odlični, koliko prije ili kasnije, a i to koliko smo uvjetovani prije, koliko prije ili kasnije ćemo doći do tog rezultata koji je odlični. Što se tiče kušanja sreće, da, sreću možemo kušati odmah kad god djelujemo na takav način. To je svaka. I hvala Krišni na tome, jer to nas mučimo. Inače bi bilo to, teško bi se obezali u svjetlosti Krišna, ako se ne bi bilo nikako. A prvo pitanje bilo je razmišljanje oko druge Maharade i toga da je imao materijalni cilj, a sve nalazi munje i Krišna. Da, to je nešto što se naziva bezuzročno milo. Dakle, nema uzroka, ničim to ne možemo zaslužiti. I to je jedini način kako osoba može krenuti duhovnu putu. Milošću bakte. Bakte pokušavaju ljude uključiti u predano služenje i samim tim ljudima ljudi polako stječu zanimanje za te aktivnosti. To je u nekoj predanosti opisano kao na engleskom je taste for attraction, znači ukus ili privlačnost. Prema svjesnosti Krišne. Nešto je tu, nešto je fino. Ne znam šta i zašto, ali nešto je fino. I to te onda dalje uče da počneš polako obavljati te aktivnosti predanog služenja i da to onda radiš svjesno. A to je bezuzročna milost, kao opisano Četanja Čaritamriti, bezbroj živih bića, puta cijelim univerzumom i ono koje je jako sretno dobio milost Gurua i Krišne, odnosno Krišne, tako da sretne duhovnog učitelja, onda pomoću duhovnog učitelja i Krišne dobiva sjeme uzorice predanog služenja. Za to možemo zahvaliti baktama, Krišna Prabhupada i sve postoje. On je već imao isto majke. Znači, on je bio naravno odvojen. Naravno, na svu sreću mi nešto što imamo to u pogledu da u biti mu je mama rekla, ako ti Bog može pomoći, onda moraš njega tražiti. A nama je isto tako rečeno. Znači, ako ti tražiš na jednostavan način, tražiš Boga, tražiš po Bogu ili ono, znači, s vremenom će se pokazati taj neki čist znači, što će ti dati izvan budućnosti na taj način ćeš moći dobiti težnje. Dakle, drugo Maharać ima jednu osobinu, to je da je znao prihvatiti autoritet. Kad sretneš osobinu duhovno znanje priče, kako bi znao prihvatiti što se kaže, ako ne bi isključao malo, ako ne bi dogodilo ništa. Druga stvar što je važna, to što si spomenuo majka da uputila u pravom smjeru, da se to nekako naziva vatno podaša, kad budu konsumatorno usmjerava nekoga na duhovnu putu. I kao Čitanja Mahaprabhu traži od svakog od nas da budemo gurui, a to ne znači da će svako dijeliti inicijacije, ali kaže da se svakom trebamo reći Krišine upute. Dakle, možemo pokušati osobe tako da idu u pravom smjeru, to je najvišno. Njezino znanje nije bilo neko super, ona nije završila nežno faktu da području. Imala je nekaj diplomiš, koji su je znala, tako šta. Ne, to što je znala, to je neko.
Zato kažu Boga u šumi, to je sve što je znao, to je krenula i on je to potrebio i tako taj put pođe dalje. Ali duhovni život postane dinamičan tada kada to svjesno želimo. Kao što se rekao, kad tragamo za Bogom, onda počne sve biti puno brže. Bio su samo ovako neki susreti sa bakom, ili u Harinama ili nekom znamo. A onda kad mi planiramo tu želju, onda se Krišna koji se zove na kolo i počne raditi aranžman. Znači, njegova ruka počne biti, jako aktivno. I dogod zadržimo tu želju, on će aktivno sudjelovati. Ali ako to ne želimo, odnosno ako u nekom trenutku kažemo Krišna dosta mi je do tada, onda će Krišna napraviti to. Nećemo zaboraviti, da će se toliko direktno vidjeti u naš život. Mene snima jer bih rekao da kad vidite rješavamo stvari znaka. Koliko su tu važni propisi pravila? Neki od njih moramo imati riješiti. Važnost pravila je propis. Jesu li uopće važni? Bhaktira Samhita Sindhu Rupa Gosvami navodi jedan stih koga nekad Bhakti naziva zlatno pravilo sadhana bhakti. I kaže smatra on sato kambi školi, smatra na džati suči, sada vidim šuda sve ekstremne pakinka. Kaže, osnovna načela pravila budenja su uvijek se sjećati Krišne, uvijek ga ne zaboraviti. A sva druga pravila su samo kinkara i sluge tih načela. Dakle, svako pravilo koje postoji namijenjeno je tome da se sjećamo Krišne ili da ga ne zaboravimo. Zašto pjeva Hare Krišna? Da se sjećaš Krišne. Zašto nemoj ti drinu? Da ti ga zaboravim. I tako redom, od najvećih do najmanjih pravila sve su namijenjeni tome da mi budemo svjesni Krišne. I ako vidimo pravila kroz to svjetlo, onda nećemo imati takvu odbojnost. Jer mi smo u pravilu pogotovo smo buntovnički raspoloženi. Šta ćeš ti meni govoriti? Ko si ti? Zašto to mi tako? Poanta je to u tome da ako uđemo dublje, onda ćemo vidjeti da samo pravilo se ne može. A Prabhupada, odnosno načalja, on kaže što je najbitnije, što najviše pomaže u tome da se sjećamo Krišne i što najviše nas pričava u tome. Zbog toga imamo regulativne načela koje nam pričavaju to. S druge strane imamo pjevanje Hare Krišna, obožavanje božanstva, slušanje blagodatama, život na svetom mjestu i društvo opet najjače aktivnosti koje mogu. Jako Božu daju ljubav i Krišna. Tako da, svako da trebamo pravila su važne. Naravno, pravila sama po sebi dakle nisu smislena, nego ono trebamo napraviti svjesno Krišna. Ako se ne pridržavamo tih pravila koje nas usmjeravaju na taj način, onda ćemo slijediti neka druga pravila. Iako možda mi nismo svjesni da su to gdje su neke pravila. To su ili pravila koje smo stekli u društvu, u obitelji, pravila koje je naš sam postavio i tako da. I onda to slijedimo. Sad imamo te mogućnosti u Krišna pravila i ta druga pravila. Ali rezultat će biti sasvim različit. Tako da, a koja pravila i kako to trebamo vidjeti od Bhakta, često od Bhakta, u svetim spisima kao
se družimo sa bakama ono u poklonu one male neke stvari. To ovako na lekciji na miku neće reći. Djedi gdje smo miku. Što vam pravo pa tu baš u biti u Sloveniji. Naših aktivnosti koji kao skeptik tada da se kao to nešto samo na radne godine. Da se treba imati dobro poznat kao što je rada, zapravo počne broj kamera sa nekom demoškog godina koji jako dobro poznao u nekom zdravima. Oni zapravo dolaze iz dakle, i treba podruženje, i treba zajednica i oni koji su, kako bih rekla, i banka, i svi predstavljaju cijele obitelji trebaju biti i crnjaci, i zamačani, i zamačani, i jednostavno svi trebaju biti prisutni. O tome da bi bilo nekakva zdrava tradicija, da se mnogo nešto raditi, neku zradu, na nekoj farmi, jednostavno malo. Oštine puno je faktora, a glavni je na kraju Krišna, to je odredio, a će se to dogoditi. Baš ljudi koji su htjeli treba kuće ponavljati, ne možemo biti bezimni rezultat naše da obavimo svoje dužnosti. Dakle, to stvarno, naravno, ako stvari idu, ako će ne biti najbolji rezultat, onda je treba biti inteligencijno da radimo u krajnjoj fazi Krišna taj koji će dati rezultat, onda reći šta će se isto što se tiče procesa, odnosno društvo da svjesno Krišna ponekad stvari izgleda da shvataju više, ponekad manje. To na kraju zavisi od Krišne naše, samo da mi damo svoj doprinos. Kao što je jedan drugi učitelj rekao, budite ozbiljni u svom duhovnom životu i na takav način ćete dati veliki doprinos ovom pokretu. Jer barem nećemo probleme stvarati. Nećemo se, kako se kaže, uhvatiti nekoga ko već vuče, ko već puno vuče, onda se još mi počnemo njega razvuče i na oponstvenosti. I kao što je bilo spomenuto, ta ljuda je teško dobro. Čak je rečeno u Bhagavatamu kada došan ide rađan, došan ide i ocean mistakes, grešaka. Ocean grešaka. Dakle, ocean znači ono gdje god pogledaš vidi samo more. Dakle, kada ljuda, gdje god pogledaš samo neke greške, nešto što ne valja. Ali kaže da postoji jedna dobra oblika. Mahatguna. I kaže to je da jednostavno pjevajući Hare Krishna možeš stići svoj savršenstvo. I zbog toga jer je Buda bio u boljim okolnostima zašto. Vanjske okolnosti su na izgled bile bolje, ali je zbog toga imala težak proces. A mi imamo jako teške okolnosti i zbog toga je naš proces jednostavno. Ali u ovim okolnostima isto je tako da teško primijeniti ono što je njemu bilo ono dobro proces koji on ima. Ali nema nikakvih, dakle, vanjske okolnosti mogu napraviti stvari malo lakše. Ali u krajnjoj liniji nema nikakvih materijalnih uvjeta za predano služenje i za uspjeh. Tako da u bilo kojim okolnostima osoba može postati. Iako naravno puno je ljepše ako ideš van na cestu i vidite Hare Krishna, ako svakoj trgovini, pekari, odeš
upita za stanom. Ako nije tako, još uvijek možeš obaviti svoje dužnosti, ostati svjesni Krišna. Može prvo. Organizatori će reći nešto odnosno znati. Sad je malo problem mogu da se vodi, ali dakle, u startu, u samom startu, ja trebam da pročitam, kažeš sebe, mišljenje zaista, da bi izgledao sebe, ili ću ja probati sebe učestvovati ja upravo. To je stvarno, možda zvuči biti taj odnos među paramajke i prostom priča. Teokrata se dao više različitih odgovora. Jednom je rekao da nema glupih pitanja, da su glupi samo odgovori. Tako da sad sam ja da ispjetim glupe riječi. Nema glupih pitanja. Duhovna duša, dakle, nalazi se u području srca i ona je vječna, nepromjenjiva. Osobno biti sam aktiv. I nju ne možemo izmišljiti, ne može biti umišljena. Krišna kaže u Bhagavad Gita ne može se spaliti, ne može se seći, ne može se usušiti, ne može ništa praviti jer je spiritualno, jer je vječno. Ali to smo mi ta duša, osobno životići. A naš je problem ne o tome da sama duša je uvijek čista, ali imamo prekrivače preko toga. Stvari sa kojima se mi istovjetimo, ona mišljenja, ja sam muška, ja sam ženska, ja sam stara, ja sam nova, ja sam hrvatska, ja sam slovenija, ja sam bogata, ja sam siromašna, tako dalje. Prihvaćamo neka imenovanja koja su povezana sa ovim našim pokutom i vozima koje se nazivamo. I sad, potencijalno svjesnosti Krišne, sve što mi radimo je da pokušavamo maknuti te prekrivače. Pa čak ne u smislu da sad trebamo mi obuditi kožu ili nešto tako, nego samo taj naš koncept da se istovjetimo sa tim nekim duhavnjima ili imenovanjima u ovom svijetu, to trebamo polako odbaciti. I to se dogodi kada smo u kontaktu sa Krišnom, sa Paramatmom. Jer Krišna je poznat kao Pavitani najčišći. I kada smo mi u kontaktu s njim, onda se mi očišćavamo, odnosno jednostavno počnu se te naše čim smo prekriveni, počne se nečistoće se počnu jednostavno sve uništavati. I to je cijela svrha ovog procesa svjesnosti Krišne. I Prabhupada često govori u vezi sa piranjem Hare Krišna Mahamantra, da to nije nešto što je umjetno, neka umjetna prisila na naš put, nego to je dolazak u naše najnormalnije prirodno stanje. To je ono, jedan od učenjaka piranja svetog imena, gdje se vratimo smatramo. A to je da je to kao kupka za dušu. To je kao
ti dan radiš šta se ozmojanje, onda se uključiraš na ono tijelo. Tako isto, kad dođemo u kontakt sa Krišnom tijelom sve prihvat, onda imamo taj osjećaj, sve nam ovako, samo neke stvari samo ovdje. To ima sigurno svako od nas preiskustvo. Da smo imali neke brige, neke probleme prije nego što bi došli ovako u društvom bata i u društvu duhovnog učitelja i tako dalje. I misliš imam pitanja, imam sumnju, imam problema. Onda dođeš do duhovnog učitelja i da te imaš neko pitanje, ne, sve u redu. Sve samo stoji. Na takav način te sve naše neke pogrešne koncepcije će biti maknute i ostaće ono što mi u stvari jesmo. A to je ta osobeno živo biće. Ne znam da li sam sad malo bliže došli. Razumijemo nešto što je ono što želi. Krišna je očigledno prostor naše čistote. Tome je koliko mi znamo kad jesmo zaista i čisto biće kad je kad se maja. Dobra stvar je da Krišna je otac svih živih bića, on voli svakoga kao svaki otac voli i zločiti djece. Znači ono djete koje je pogledalo u dom, kuće i tako dalje, otac još uvijek voli to djece. On će napraviti sve što može da bi se to djete vratilo i što ćemo djelovati u skladu sa tim kako je najbolje za djete. Jer Krišna nije neki upravitelj logora koji želi nas mučiti. Krišna je, on želi od nas djelovanje koje će biti za nas najpovoljnije. To je ta ljubavna razmjena između nas i njega. Tako da on želi to. I čak ako u stvari pogotovo kao ljudi, svako dolazi ovdje sa nekim nečistoćama, odnosno demonskim sklonostima. Opanta je da se te sklonosti s vremenom smanjuju, a ove božanske, one izvorne osobine živog bića dolaze na površinu. I to je taj proces buđenja ljubavi prema Krišni. To nije nešto što trebamo dobiti od nekog drugog nekog. To je već sama duša koja ima. Kao što ako možemo jednu žaru gdje ona svijeti dijelo, cijeli spektar. Ali ako stavimo okolo neku obojeno staklo, onda će ta svjetlost vanju biti crvena ili žuta. A poanta je samo da se ta vanjska stakla maknemo i onda će biti prisutno ono izborno svjetlo. I to je proces Krišne. Bitno je ali kako ćemo s vremenom znati šta je Maja i šta nije, jedan od kriterija je odsutstvo što Krišna kaže ovdje u duhovnom djelovanju, ovo je materijalno djelovanje. Kako se kaže, ne treba se previše uspoređivati s tim, nego samo što više pokušavati raditi prave stvari. Srećemo često bakte koje nakon nekoliko godina ili možda decenija nekako odlaze iz društva bakta, traže Krišnu u šumi. Materijalnog svijeta ili u pravoj šumi. Jer nekako to nisu našli u društvu bakta. Konkretno mislim na iskreno stanje iskren. To me samo zanima nekako da li je moguće naći Krišnu negdje drugdje, izvan društva bakta. Prabhupada je često govorio da onaj ko želi sam napredovati sve za Krišnu da je lud. To me sad zanima nekako što je potrebno u tom društvu da nekako osoba
može prepoznat Krišnu, vidjet Krišnu. Što se tiče važnosti društva, moguće da mi se rečeno Krishna Bhakti Janma Nula, Aya Sadhu Sangha, Krishna Tempo puno muke. Janma znači rođenje i Nula znači korijen. Bhakti, korijen rođenja Bhakti u pravnom služenju je društvo Bhakti. Onda kaže, čak kad osoba dostigne razinu preme, to društvo Bhakti je još uvijek glavni princip. Tako da uvijek trebamo društvo Bhakti. A sad ti postavlja pitanje šta to znači. To može izgledati različito. Iz primjera druge Maharađe možemo vidjeti da on ne bi mogao duhovno napredovati ako ne bi imao društvo Bhakti. Sve koje Bhakti oni imaju duhovno učitelje, to je Bhakti, naravno, i sa njim se družio putem upute. Obično. I prihvatite upute i radite skladu s tim. Na taj način je bio uvijek u kontaktu sa Bhakti, sa učiteljem. Dakle, to je jedan vid. Drugo je da nismo svi individualne osobe, pa će zavisiti koliko nam društva treba, jer smo i uvjetovani različiti. Znači imaš osobe koje ona ima desetke poznanika, prijatelja i tako dalje, neko drugi ima 2-3, to je sasvim novo. Tako da to će se isto odražavati u našem procesiranju sveta. Što ćemo više napredovati, onda ćemo i više tragati za specifičnim društvom, ono koje nas osobno vuče napred. To ne znači da nećemo govoriti neke bakte ili da ćemo misliti da se pomašili nešto na putu spiritualno, ali više osobe s kojima ćemo se biti bliski nego sa drugim. Da se često se sjetim i koliko Gorkišo da Babađi je dakle učitelja Bhaktivedanta Sarasvati Thakur. Do njega je rečeno da je bio Babađi kada je uglavnom sam prakticirao sve Krišnu. Ali u određenom razdoblju da je Bhaktivedanta Thakur bio na području Navadvipa i svako postupanje imao 2-3 sata je govorio iz Bhagavatama, on bi dolazio. Dakle, nije se družio s materialistima i tako dalje, on bi ga vidio preko dana samo kako neka mantra. Treba bi ga dobro tražiti da bi ga vidio. Nigde ga nije bilo za vidio. Ali, kad je Bhaktivedanta Thakur govorio o Krišni, kad je bilo ta vrsta služenja, onda je se pojavio u društvu. Dakle, to mu je bilo važno. I tako isto, mi kad dođemo u društvu Bhakti, onda trebamo biti u društvu Bhakti zbog toga da trebamo služiti Krišnu. Naravno, mi imamo i neke druge socijalne potrebe koje isto ispunjavamo u društvu Bhakti i to možemo uključiti sve Krišnu. Još jedna stvar koja je važna i koja ukazuje na to da nam treba društvo Bhakti je to da opadava onaj primjer, ako imate jednu šibicu grančicu, jako je lako slom, ako imaš prtvo, onda ne može slom. Tako da ćemo i mi biti duhovno jači ako budemo imati društvo Bhakti. A društvo Bhakti znači da je Krišna upravo da se služi Krišna. Skloni smo tome da posle nekog vremena to znači najprije gledanje spiritualnih filmova, posle toga gledanje odličnih filmova, a uspostuje jede pita kako da predavam kruhem, a to još nije idealno kako se sve. Društvo Bhakti je jedno suštinsko radnosti, ali kako na koji način će to život pomišljeni Bhakti može biti raditi. Kod nas Krišna može staviti u uvjete gdje nećemo fizičko društvo imati.
na taj način još uvijek imamo ljudsku baku. Druga da imamo ljudsku baku. Pogotovo većina nas živi kao kongregacija, članovi. Nekad neko ima dobru sreću tako da ljudi žive u parovima zajedno, pa onda mogu jedan drugom pomoći, ali većina što ljudi prakticira sam. I onda cijeli tjedan praktički ne sretneš baku, onda možda jednom, dva put tjedan imaš tu mogućnost. Tako da, to je to naše društvo i kad nemaš to društvo baka fizičko, onda u knjige čitajući važno biti družimo se s Krišnom Satinom i sve široko. Tako da, te dane kad nemamo ovako društvo da zajedno nešto radimo sve s Krišnom, onda trebamo se sami pobrinuti da smo u društvu. Onako, kao neki zaključak Epikura s vami učenja, on je rekao da je zajednica ono jedini izvor sreće u Kali Jugu. On je dao primjere, kako je Chaitanya Mahaprabhu rekao, Kalo Sangha Shakti. Jedina snaga u ovom dobu je ono zajedništvo. I to možemo vidjeti ono obično nogometnoj utakmici, ono, kad navijači navijaju da se stvarno tu nešto dogodi. A nekoli kad bakte stvarno plešu ili kad nešto skupa radi. I ta sreća o kojoj smo danas govorili, ona isto proizlazi iz odnosa. Onda je proizlazi iz odnosa sa Krišnom i sa Krišnom bakom. To je izvor sreće. A kad to ne štima, onda je to izvor velike patnje u odnosu. I zbog toga postoji impersonalisti, oni se žele osloboditi svih odnosa, jer bilo koje odnose imaš u životu ili na tome patnje. To je rješenje, onda je na nama da pokušamo to staviti u život i kad čitamo Čaitanju, dvije glavne teme koje su upisane u cijeloj Čaitanju jesu sveto ime i odnosi. Ništa drugo skoro ne postoji. A sve što možemo napraviti da mi pokušamo imati dobre odnose sa drugima, a onda naći društvo neki jezik da se ti odnosi postaviti, onda će to biti privlačeno za drugo. Nije čak ni pitanje. Nije nego nešto mi samo napraviti kad je dobro to da je bilo Maharađa imao tako materijalne motiva, ali to je najuzvišenije. Baš sam se sjetila kako u Bhagavatu ima taj pita što god da imamo. Mi sad su puni materijalnih želja, želimo uživanje i nemamo uopšte materijalnih želja. I nemamo ili želimo oslobođenje, nekako bilo šta da nam je neki, šta god da nam je modeli primjer koji bi dao kancer koji se stvari bojao Krišnići kao vrijeme žele. Ali dokle god se obraćamo Krišni, to je na kraju sve ostalo što god da je motiv, dokle god se stvarno obraćamo Krišni, to je njegova pored ovoga što je pozadnje, naravno, svega, ali mi se nekad često znamo kako obezhrabiti da su bili oni i onda mi ništa. Ali nekako, to su baš za nas primjeri, to je osoba koja je stvarno odlučno, velikom vjerom se obraćala njemu, bez obzira na motiv, bez obzira na sve, Krišna je izbacio na to. Na kraju je čak i ispunio. Isto učenje na Čaritamriti koja ima taj primjer kako udala ta osoba prilazi meni i traži nešto. Ja sam toliko inteligentan da mu dajem slovo. Tako da imamo sreću, tako što kako god se obraćamo, Krišni imamo sreću što je on toliko inteligentan i želi više nego što mi želimo njemu. To je nešto što je praktično za nas.
Možete gledati na tako ovako. Puno hvala na budućnosti, puno hvala na slušanju, na pitanjima, na razmišljanju. Hare Krishna, Bhagavad Gita ki jai, Gopal ki jai, Hare Krishna.